VIP magazin. Nedjelja u 20 sati. Obilježena je 76. godišnjica najhumanije bitke u historiji ratovanja. Bitka za ranjenike na Neretvi bila je bitka za spas preko 4000 ranjenika koje su vodile i dobile partizanske jedinice u februaru i martu 1943. godine. Kako danas izgleda spomen obilježje i na koji način se ovaj događaj tretira, propratio je Adnan Demić. Više hiljada antifašista iz svih dijelova Bosne i Hercegovine i ostalih zemalja bivše Jugoslavije došlo je danas u Jablanicu pokloniti se žrtvama slavne bitke na Neretvi i obilježiti još jednu godišnjicu jedne od najslavnijih bitaka u Drugom svjetskom ratu i svakako najhumanije bitke tokom Drugog svjetskog rata, a možda i u kompletnoj historiji ratovanja. Neposredno pred ovo naše uključenje iz Jablanice razgovarali smo sa predsjednikom Sabnora Bosne i Hercegovine, gospodinom Sejadom Đulićem, koji je govoreći o važnosti bitke na Neretvi kazao kako se vojna strategija koju je primijenila Narodno-oslobodilačka vojska tih dana i mjeseci ovdje u Jablanici i ostalim gradovima Hercegovine i danas izučava na prestižnim vojnim akademijama u Europi i svijetu. Inače, osim delegacije Sabnora, brojne druge delegacije položile su danas ovdje pored spomenika na platovu muzeja bitka na Neretvi cvijeće i odale poštu žrtvama Drugog svjetskog rata. Među njima bio je i član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda, gospodin Željko Komšić. Neposredno nakon toga Komšić se obratio i predstavnicima medija. O čemu je sve govorio Komšić, ali i predsjednik Sabnora, gospodin Sejad Đulić, pogledajmo u nastavku. Sve dok imate problema i dok se sudarate sa fašizmom, neofašizmom, šovinizmom, bilo kojom vrstom mržnje koja se zasniva na tome da ljude mrzite zato što su drugačiji iz bilo kojeg razloga. Dakle, to će biti temeljna vrijednost, nažalost, i u narednom vremenu. Kažem nažalost, jer ja bih volio da je situacija sasvim drugačija. Antifašizam kojeg je ove vlasti od 90. na ovamo, koje su gurnule bile na marginu, oživio je, vraća se, jača, ujedinjeniji je, snažniji i puno je više mladih ljudi. Dakle, to ima smisla. Za kraj spomenimo da je nakon što je ovdje pored spomenika položeno cvijeće i odana pošta žrtvama iz Drugog svjetskog rata započela svečana akademija ovdje u Jablanici kojom će današnji program obilježavanja još jedne godišnjice bitke na Neretvi biti i okončan.